Pozdrav svima, u ovom kratkom videu vidjet ćete na koji način smo napravili dva od arengaška instrumenta, ksilofon i kahon. Svakako počeli smo sa nacrtima i krojnim listama, te smo onda odabrani materijal šperpluču krojili. Najprije smo izmjerili i označili elemente na samoj ploči. Pa smo onda to ugrubo krojili ubodnom pilom. Na točnu mjeru šperpluču smo pilili na stolnoj kružnoj pili. Dobivene elemente kasnije smo bušili stupnom bušilicom da bi dobili rupe za vijke, te smo sve elemente obrusili. Radili smo opuštene za vijke kako bi vijci bili ravni sa površinom kada napravimo. Prvo smo radili kahon, napravili smo kutiju i zatim smo nam trebali pričvrstiti mrežicu, to je mrežica za doboš, kako bi kahon imao svoj karakterističan zvuk. Ovdje vidimo kako smo je zatezali. Kad je to bilo gotovo, mogli smo zavidati i poklopac, odnosno prednju stranu kahona. Preostalo nam još napraviti noge, koje smo odlučili napraviti od jelovine. Njih smo također vicima pričvrstili. Dalje, radili smo postavlje za ksilofon. Radili smo ga od masiva jelovine. Znači, također smo najprije iskrojili, oblanjali, te pristupili spajanju. Da bi mogli postaviti zvučne elemente, koji su u našem slučaju izrađeni od starih bakrenih cijevi, tako da smo odlučili zapravo reciklirati materijal. Da bi mogli njih postaviti, odlučili smo se znači montirati ih pomoću elastičnih gumica. A te gumice ćemo montirati na drvene tipove koje su posebno pripremljene. Vidimo kako se te drvene tipove pile. I ovdje radimo zarez za elastične gumice. Ovdje možete vidjeti na koji način smo stavljali elastične gumice, a to su naše stare bakrene cijevi koje su bile prethodno rezane točno na mjeru kako bismo dobili određen ton. Ovdje smo složili C-dur ljestvicu. Kad smo provjerili i vidjeli da je sve ok, onda smo krenuli završiti naše postolje. Najprije smo obrusili i obradili smo rugove. Te smo na kraju montirali i naše bakrene cijevi. I to je to. Na taj način naš školski glazbeni sastav bogatiji za još dva udarnikaška instrumenta.